Nastavljamo dalje s našim mentorskim danom. Sljedeći predavač ili predavačica je Danijela Maurac, učiteljica razredne nastave koja će nam na današnjem predavanju objasniti kako ona to kodira s učenicima, zašto je odabrala baš tu aktivnost, zašto kodirati s učenicima, kako primijeniti kodiranje u različitim nastavnim predmetima. I ono što je nama učiteljima najvažnije, ponekad gdje pronaći materijale koji su prilagođeni tome uzrastu i kako ih upotrijebiti. Danijela, izvolite. Hvala. Lijep pozdrav svima. Evo samo da uključim prezentaciju. Najprije da se predstavimo, vi ste već to i učinili jednim dijelom, moje ime. Ja sam učiteljica Danijela Maurac, učiteljica sam mentorica, radim u osnovnoj školi Bol u Splitu. I evo danas ću govoriti malo o temi kodiranje u razrednoj nastavi. Što to znači, kako mi učitelji razredne nastave možemo kodirati s učenicima. I sama kad sam krenula u ovo kodiranje, zapravo sam si postavila pitanje što ja kao učiteljica mogu napraviti. Zašto kodiranje? Ja nisam učiteljica ni profesor informatike. Hoću li znati kako ću moći, kako implementirati kodiranje u nastavni proces? I onda sam krenula malo pretraživati, naišla na nekakve platforme, podatke, povezala se s učiteljima koji su na sličan način razmišljali kao i ja i krenuli smo u razne aktivnosti, u male projekte, u veće projekte i evo zapravo i ovo moje predavanje je produkt dugogodišnjeg rada kroz kodiranje i sudjelovanje, znači upravo u tim aktivnostima i projektima. Kodiranje je nešto što učenici u nižim razredima osnovne škole vrlo rado prihvaćaju. I to ne mora nužno biti kodiranje programskih jezika koje oni rade na satovima informatike u višim razredima, već jednostavne aktivnosti koje ih pripremaju na sutrašnjicu, pripremaju ih na učenje o medijskoj pismenosti, razvijaju njihove digitalne kompetencije i zapravo ih uče da se snalaze u cijelom tom medijskom prostoru. Znači, kad kažem mediji, ne mislim samo na novine, radio, televiziju, već mislim prvenstveno na razvijanje medijske pismenosti, opismenjavanje učenika za pravilno korištenje mreže, odnosno traženje informacija, korištenje tih informacija, prikazivanje podataka, dakle razvijanje svih onih kompetencija koje učenici u današnje vrijeme bi trebali imati, odnosno mi kao učitelji ih trebamo razvijati. Upravo to učenje programiranja može ih osnažiti da postanu i predvodnici u digitalnom kompetentnom društvu, da bolje razumiju svijet koji ih okružuje. Mi znamo da današnje generacije, evo imala sam priliku sudjelovati na državnom seminaru za voditelje županijskih stručnih vijeća u Zadru prošli tjedan gdje je tema baš bila medijska pismenost. I mogu reći da velika većina nas učiteljica je ostala zatečena, iznenađena sa situacijom koja je sve prisutna u društvu, ne samo među učenicima, nego i među roditeljima. I vrijeme je zapravo da se zapitamo jesmo li dovoljno uopće osviješteni mi kao odrasli, mi kao roditelji, kao učitelji, jesmo li osviješteni kako naši učenici i naša djeca koriste medijski prostor, kako koriste internet, kako ga pretražuju, što gledaju, što traže, koje informacije, kako to utječe na razvoj njihovih psihičkih stanja. Tako da, evo, nažalost, sudionici smo sve većeg broja pojavljivanja
svakakvih video uradaka, događaja, negativnih i negativnog utjecaja na njihovu psihu. I zato je zaista potrebno da radimo s učenicima, da održavamo radionice kako bismo razvijali njihovu svijest o onome što je dobro, što nije dobro, što smiju, što ne smiju. I ne samo s učenicima, nego mislim da je sve veća potreba i raditi sa roditeljima. I roditelji osvještavati na koji način pomoći i na koji način kontrolirati što djeca rade, jer nažalost istraživanja su pokazala da učenici od 1. do 4. razreda provode na mreži 4 do 5 sati, što zapravo je zapanjujući broj koliko koriste mreže i koliko su na tim mrežama u toku dana. Tako da ono što ja želim naglasiti kroz kodiranje i kroz rad s učenicima je pozitivno razmišljanje i zapravo korištenje mreže i korištenje kodiranja u pozitivne svrhe, jer htjeli mi ne htjeli, sutra kad krenu iz škole, kad završe svoje školovanje i kad krene onaj dio gdje se moraju zaposliti, pitanja poslodavca će biti koje kompetencije imaju, za što su se osposobili, u čemu su stručni, zapravo sve ono što im je potrebno za rad, a to su velikim dijelom i digitalne vještine, zatim spretnost vođenja, komunikacija, analitičke kompetencije, zatim kreativnost, inovativnost, suradnja sa kolegama. Tako da sve te vještine djeca stječu od ranije dobi, već i u vrtićkoj dobi počinju, a mi kao učitelji nastavljamo dalje. Znači, na nama ostaje da različitim metodama zaintrigiramo njihovu znatiželju, jer samo na taj način i kroz igru ćemo ih osvijestiti i zapravo potaknuti ih da razvijemo želju za znanjem i za usvajanjem novih sadržaja. Kodiranjem upravo razvijamo te digitalne vještine, razvijamo njihovu kreativnost, komunikaciju, suradničko učenje, kritičko razmišljanje, naravno kako će riješiti određeni problem, kako će ga riješiti, na koji način, kako će prikazati podatke koji su dobili rješavajući problem i naravno poticanje njihove samosvijesti, odnosno sigurnosti i mogućnost izražavanja mišljenja, komunikacije, odnosno rasprave među učenicima. Naravno da u početku nije lako, u početku idemo od onih jednostavnijih zadataka i ponekad, zapravo vrlo često, evo i ja kao učiteljica, nailazila sam na probleme gdje su učenici pomalo bili zbunjeni, nisu se s lakoćom otvarali i sudjelovali u komunikaciji. Međutim, kad su shvatili da to nije ništa teško, da nije komplicirano, jer oni su zapravo digitalna generacija, alfa generacija koja u digitalnom svijetu vrlo lako, rekli bismo mi u Dalmaciji, plivaju i vrlo lako se snalaze. Tako da ja kad odlučim odraditi nekakvu aktivnost, pomislim koliko bi mi trebalo vremena za objašnjavanje kako će koristiti određenu aplikaciju, kako je primijeniti u nastavi. Kad krenem, oni to nekako onako pogledaju me pa kažu, ajme učiteljice, to uopće nije problem. I nekad mi je potrebno i duplo manje vremena za objasniti kako će koristiti. Tako da je suradnja vrlo lako ostvariva i mene kao učiteljice s učenicima, a naročito i učenicima u grupi ili učenicima kad rade u parovima. Ja imam
sreću što sam uspjela, kada je krenula škola za život, uspjela dobiti malo veći broj tableta za rad s učenicima, tako da se vrlo lijepo snalazimo i koristimo ih u određenim aktivnostima. Naravno, vidjet ćete da nije nužno uvijek imati mrežu i da nije nužno imati uopće ni tablete, ni laptope, ni kompjutere u razredu, a da bi se kodiranje provodilo. Evo, upravo to je ovo što sam sad spomenula, takozvano unplugged kodiranje. Unplugged kodiranje je kodiranje izvan mreže, znači nije potrebno imati internet da bi učenike naučili samom kodiranju, jer kodiranje je postavljanje određenog algoritma, odnosno dešifriranje određenog algoritma. Taj algoritam može se crtati, može se raditi pomoću strelica, može se izrađivati, može se plesati, može se skakati, određivati pokretom. Jer kad pogledamo kod nas i u prirodi, sve se nekako događa i odvija po nekakvom kodu. Tako da je ponekad potrebno samo gledati i promatrati. Ovdje na ovom slajdu možete vidjeti nekoliko aktivnosti koje sam ja provodila s učenicima, i ne samo ja, nego i velik broj učiteljica. Danijela, oprostite, ne vidim vam se prezentacija. Ajme, oprostite, kako niste prije? E, u redu. Kako niste prije? A zašto se ne vidim? Ja je vidim. Samo polako. Kajte, samo tren. Jer ja je vidim, ovaj. Je li vidite sad? Samo još stavite na projekciju i bit će odlično. Evo, je li vidite? Sad je vidimo, odlično. Aha, dobro, jer ovaj, treba, zašto mi niste prije rekli? Ja sam mislila da imate uvod, pa sam vas pustila ovaj, da pričam, pa sve, dobro, sve dobro. U redu. Je li je trebam po ovaj, naljati ili ne? Ne, evo, ne, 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 ne. Dobro, mislim, ovaj, evo ja ću, znači, ovo je drugi slajd, znači ovo su moji učenici koji su radili jednu radionicu. Ovo što sam već prije rekla, zašto je važno programirati, čemu nas to uči, pa zašto je kodiranje u nižim razredima važno, što time potičemo, što razvijamo, znači to ste već imali priliku čuti. I evo sad je znači slajd u kojem se govori o unplugged kodiranju, znači kodiranju izvan mreže. Evo ovdje možete vidjeti fotografije i slike onoga što sam radila s učenicima i kao što sam već rekla, mnoge kolegice su sudjelovale u ovim aktivnostima. Ovdje smo izrađivali robotsku ruku kad smo radili dijelove tijela. Učenici su znači pomoću recikliranih znači, materijala, izrađivali robotsku ruku, učili na koji način se ona pokreće. Pritom su naravno ponovili dijelove od mišića, kostiju, pokretanje, što uzrokuje pokretanje te ruke. A nakon toga smo imali priliku u suradnji s kolegom iz tehničke kulture napraviti jedan strujni krug gdje su učenici zapravo vidjeli kako se znači elektroničkim, odnosno pomoću struje, ta ruka i ti prsti pomiču. Znači jedan jednostavni uvod u robotiku. Pa smo imali u tjednu proslave dana Planeta Zemlje, učenici su dobili nastavne listiće gdje su morali pronaći put kojim bi očistili šumu od plastike, vrećica, plastičnih boca. Ove materijale sam imala priliku podijeliti s kolegama na tjednu kodiranja, gdje su se uključili učitelji koji su sudjelovali u aktivnostima kodiranja i koji sudjeluju u e-twinning projektu Živimo zeleno i održivo i živimo zelenije održivije. Evo, vidjela sam i da je kolegica Arambašić Marina isto predavač, tako da evo, ako je tu i pozdravljam je. Znači, imali smo priliku surađivati i nadam se i u budućnosti.
Pa smo u sklopu dana jabuka, učiteljice u mojoj školi, podijelila sam im nastavne listiće gdje su trebali u pixel artu, znači različitim pikselima, crtati i bojati jabuku. Učiteljice su dobile nastavne listiće na kojima je kodom bilo ispisano, znači brojevi i slova, slova koja su zapravo predstavljala boju, a broj koji je predstavljao broj polja kvadratića, tako da su učenici morali čitati, iščitavati taj kod i pritom red po red bojati brojeći te male kvadratiće i određenom bojom, znači bojati. Ovo su radili moji prvašići, fotografija je slika na mom razredu. Učenici viših razreda su većinom dovršili jabuke. U prvom razredu je malo bilo problema jer su se učenici još uvijek teže u 10. mjesecu snalazili ne toliko s brojanjem jer tu nije bilo poteškoća, već jednostavno snalaženje na papiru i u prostoru gdje je bio problem, ali to nije ništa strašno jer zapravo bit je da učenici shvate poveznicu kako iščitavati kod i kako taj kod zapravo dešifrirati i prikazati ga na papiru. Tako da su radili tu aktivnost, mi smo je proveli za dan jabuka pa su nacrtali jabuku, ne mora se nužno crtati jabuka, znači može se primijeniti na bilo koju temu, može se primijeniti i u matematici. Mogu se crtati brojevi, može se znači crtati nekakav geometrijski lik, tijelo, tako da zaista ovo kodiranje izvan mreže pruža nam velik broj mogućnosti da kodiranje provedemo na različitim satovima, različitim predmetima, kao nastavne, različite metode, tako da zaista su granice, vrlo, nema ih. Na donjoj slici vidimo učenike koji su radili šifriranje i dešifriranje postojećih šifri kao što su Morzova abeceda, Atbaš šifra, Pigpen šifra, znači učili su o načinima kako se te poruke šifriraju, kako ih dešifrirati i tu smo imali jednu vrlo lijepu suradnju s učiteljima iz raznih projekata preko eTwinninga gdje smo mi kodirali šifrirane poruke koje su zapravo imale eko smisao, znači eko poruke su učenici šifrirali. A drugi učenici koji su sudjelovali su odabirali te šifrirane poruke i onda su ih oni dešifrirali. Isto tako smo i mi njihove poruke dešifrirali i na taj način učenici su se učili zapravo kroz kodiranje, su se učili o očuvanju okoliša i dijelili vrlo lijepe poruke. Dakle, kodiranje se može koristiti u svim nastavnim predmetima kao različite metode. Osim unplugged kodiranja, izvanmrežnog kodiranja, kodiranje se može znači raditi i mrežno i evo današnjica sve više nam nudi i gura, mogla bih ja tako reći, umjetnu inteligenciju u nastavu. Mislim da mi učitelji još nismo toliko kompetentni, zapravo nemamo edukacije na nivou našeg ministarstva koje su propisane, već je kao i ono doba korone više manje sve na nama učiteljima da sami učimo, da sami pronalazimo određene izvore i resurse kojima bi naše znanje širili, pa tako i o umjetnoj inteligenciji. Iako je dokument postoji, grupa stručnjaka, među kojima i naša Lidija Kralj, radili su na sastavljanju dokumenta po kojem bi se zapravo umjetna inteligencija sve više implementirala u nastavni kurikulum, jer zapravo i te etičke smjernice Europske unije u poučavanju i učenju zapravo objašnjavaju kako se umjetna inteligencija upotrebljava u školama, pružaju jednu pomoć učiteljima i nastavnicima u poučavanju, a učenicima u učenju. Isto tako, umjetna inteligencija može poduprijeti i administrativne postupke,
olakšati nama učiteljima pri sastavljanju nastavnih listića, pri prevođenju, pri sastavljanju nekakvih istraživanja, ocjenjivanja, vrednovanja. Tako da mislim da sve više i više će umjetna inteligencija biti prisutna. Ne samo chatbot, već i razni oblici, razne razni programi koji nama učiteljima olakšavaju. Veliki broj platformi koje nude različite resurse od Magic Artificial Intelligence School, na kojoj imamo i velik broj scenarija poučavanja, gdje učitelji imaju mogućnost samo upisati nekoliko ključnih pojmova koji su vezani za nastavnu jedinicu koju će obrađivati i aplikacija sama izbaci, znači iskompletiranu i pripremu i nastavni plan i program, nastavni listić za učenike, zadatke, problemske zadatke, tako da znači dovoljno je samo nekoliko pojmova i materijali su tu na engleskom su jeziku, ali vrlo lako se mogu i onda prebaciti i pomoću chatbota prevesti na hrvatski jezik. Znamo da zapravo se tu i postavlja jedno etičko pitanje, međutim, kao što sam na početku rekla, najvažnije je educirati učitelje, educirati učenike, educirati roditelje, što korištenje svih tih aplikacija, pa naravno i umjetne inteligencije, nosi za sobom i mislim da je dobro još uvijek dok čovjek upravlja i dok čovjek programira i postavlja smjernice za umjetnu inteligenciju. Nadam se da će i ostati samo na tome da neće stroj danas sutra preuzeti. Ja. Ovdje možete vidjeti dva primjera koja sam ja kao učiteljica koristila umjetne inteligencije, Microbit koji smo koristili za zalijevanje biljke, uspoređivali podatke koliko vode se potroši kad Microbit određuje zalijevanje, znači uključivanje Microbita, zalijevala se biljka, a drugu biljku su učenici sami zalijevali, nakon toga smo radili istraživanje i donosili zaključak što je bolje, kako Microbit zaljeva, kako učenici zaljevaju, koliko vode je potrošeno, je li bilo uštede, tako da su učenici malo osvještavali da zapravo ne mora čovjek ključno biti taj koji to radi. Jel? Znamo i da u današnje vrijeme sve više robotika prisutna i u tvornicama, pa i u medicini, znači u svakodnevnom životu. I to je nešto neminovno što i njih sutra u budućnosti čeka, tako da se moraju naučiti koristiti i naučiti što sve mogu vidjeti, na koji način koristiti i na kraju krajeva da mogu razvijati svoje interese prema svemu ovome što i mi pružimo. Također tu je i Plantnet aplikacija, jedna zanimljiva aplikacija za učenike. Ja sam je koristila kada smo radili biljni svijet u okolišu naše škole, zapravo koje mediteranske biljke rastu u okolišu. Dovoljno je instalirati aplikaciju Mobitel. Naravno da sve ovo što koristim, sve što učenici rade na satovima, odobrenje dobivam od roditelja. Ja im nekoliko dana prije kažem da ćemo raditi to i to i ako nije problem da im instaliraju tu aplikaciju, točno im navedem koju i nakon toga se ta aplikacija može i deinstalirati, iako učenici ih koriste i dalje jer su vrlo korisne i mogu naučiti uz pomoć njih. Znači dovoljno je instalirati, pomoću aplikacije se skeniraju biljke, određeni dio biljke, list, cvijet, plod, nije bitno, kora drveta i aplikacija prepoznaje o kojoj biljci riječ. Nakon toga učenici su izrađivali osobne karte tih biljaka, istraživali su
kakav je list, kakav je plod, što se od biljke može napraviti, tako da je bilo zanimljivo i na jedan kreativan način su naučili puno više nego da smo im dali jedan tekst koji oni pročitaju odgovore na pitanja. Tako da su više zapamtili, bolje surađivali, suradnički učili, vidite da oni razgovaraju između sebe, odlučuju koje informacije, što će nacrtati, što će napisati, što će skenirati. Nakon toga su fotografije skenirane biljke ubacili u aplikaciju ChatterPix. To je aplikacija koja oživljava, ajmo tako reći, oživljava znači fotografiju. Učenici su snimali glas, znači na tu fotografiju bi snimili svoj glas i kad povučete crtu preko fotografije, zapravo kao da se stvore usta. Kao konačan proizvod zapravo dobijete fotografiju koja govori, ali učenici su snimili svoj glas kao da su oni ta biljka. Zapravo pričali su u prvom licu kao da su oni, tako da je baš zanimljivo na kraju bilo gledati sve te video uratke biljaka, o limunu, maslini i tako dalje. I za tako velik broj je platformi koje vam nude razne sadržaje, razne mogućnosti koje vi kao učitelji možete koristiti vrlo lako za pronaći te resurse. Ja ću vam i kasnije, možete vidjeti, linkove sam zalijepila na prezentaciju, tako da možete vidjeti koje su to platforme. Vrlo lako se registrira na platforme i može se koristiti znači sve ono što određena platforma nudi. Znači, već sam rekla da ja kodiranje koristim u svim nastavnim predmetima i može se koristiti kao nastavna metoda. Te metode naravno mogu biti i vizualne, mogu biti verbalne. Kroz vizualne metode učenici crtaju, evo vidjeli ste pixel art, crtanje onih jabuka. Isto tako pixel art se može raditi i mrežno, znači imamo jednostavno se upiše pixel art i izbacit će vam aplikaciju, odnosno ne aplikaciju nego alat digitalni u kojem učenici mogu crtati. Crtali su i biljni životinjski svijet, evo ovdje rat u Ukrajini, to smo radili za također u sklopu jednog projekta. Tako da su zapravo učili o tome što čini fotografiju, kako pikseli zapravo se šire i skupljaju, što je rezolucija. I na kraju smo imali te likovne uratke digitalne. Također povezujemo s dizajnom. Onda smo imali radionicu gdje su učenici crtali aplikacije, razgovarali o sigurnosti na internetu, pa su glumili koja su aplikacija, što mogu ponuditi, tako da su to sve koristili. Matematika, kako pronaći koordinate, matematičke zadatke, iščitavanje iz tablica, također su metode. A ovdje smo imali, s obzirom da se radilo o učenicima trećeg razreda, kada učenici već na satu informatike rade i Scratch, radili su blok programiranje nakon što smo odradili iz prirode teme zaštite okoliša. Onda smo zajedno s profesorom na njihovom satu informatike radili su program u kojem su zapravo osmislili jednu malu igricu gdje su učenici u različite spremnike ubacivali različiti otpad. Tako da povezivanjem znači različitih predmeta možemo i povezati znači kodiranje kao određenu nastavnu metodu. Demonstriranje je jako bitno jer učenici se na taj način uče i komunikacijskim vještinama, razvija se njihova
mogli bismo tako reći, kao osvještavanje onoga što oni mogu. Velika većina učenika postaje sigurnija u svoje izlaganje i vrlo često kolege, kad učenici dođu u peti razred, mi govore kako zapravo su iznenađeni koliko učenici su spremni na suradničko učenje, koliko su spremni na iznošenje svojih misli, svojih zaključaka, nemaju onaj strah hoće li se osramotiti, hoće li dobro iznijeti to što su mislili, tako da mislim da je vrlo pozitivno, vrlo pozitivan ovakav način rada. Evo, već sam spominjala ove razne aktivnosti koje sam provodila. Također, kada smo radili kruženje vode u prirodi, učenici su pomoću, evo ovdje dolje imate ovaj link, pomoću ove aplikacije su napravili 3D kruženje u prirodi, gdje je bilo jako zanimljivo vidjeti kako to može sve izgledati u jednom 3D prikazu. Pritom su naučili što je kruženje vode u prirodi, što znači određene pojmove, tako da je bilo vrlo zanimljivo i mislim da će takve informacije zapravo puno bolje memorirati i zapamtiti. Radili smo stripove u različitim digitalnim alatima. Naravno, ovdje vam ne govorim samo o učenicima koji su ovu školsku godinu radili, ovo je radila i prošla generacija, jer mislim puno je primjera, pa tako da ne mislite da je sad to rađeno kroz jednu školsku godinu. Mislim, nemoguće je to odraditi kroz jednu školsku godinu. Ja imam sreću što sam odabrala e-twinning kao izvannastavne aktivnosti, tako da puno toga uspijemo napraviti i na tim satovima. Učenici su sudjelovali i u Climate Action Projectu, tako da smo i tu povezali očuvanje okoliša, dan voda. Dakle, nije nužno kodiranje kao kodiranje samo stvar informatike, već se može provesti kao jedna mala aktivnost na satu, ne znam, prirode i društva, evo i ovo 3D, 3D prikaz kruženja vode u prirodi, znači je bilo desetak minuta kao vježba i ponavljanje, učenici su to odradili bez problema. Izrada određenog plakata, pisanje šifrirane poruke, znači to zaista ne iziskuje previše vremena i može se provesti kroz sat nastave prirode i društva i ne mora nužno biti, znači, cijeli sat usmjeren ka tome, znači cilj nije napraviti 3D prikaz pružanja vode u prirodi, već je prikaz, taj 3D prikaz zapravo samo kao jedan od etapa nastavnog sata. Naravno, može se provesti i kroz projektni dan. Ja sam za prvi razred osnovne škole za školsku knjigu sastavila 5 projektnih dana, tako da ti projektni dani i svi nude jednu od aktivnosti i kodiranje. Naravno da će učitelji prema svojim afinitetima, prema razredu, nije ni svaki razred isti, nije svaka generacija ista, s nekom generacijom možemo čuda stvarati, s nekom generacijom će nam biti teže. Tako da o nama ovisi hoćemo li i možemo li uopće određenu aktivnost provesti. Ali ako krenemo od ranije doba, zato i je kodiranje u razrednoj nastavi moja tema, jer ako krenemo ranije s njima raditi ovakve aktivnosti od onih jednostavnijih, do 4. razreda ćemo ih opismeniti i osposobiti da nam bude puno lakše, da brže odrađujemo određene aktivnosti i zaista će nam trebati manje vremena i nama za pripremu, a i njima za realizaciju toga što smo im zadali kao aktivnost.
matematici se također kodiranje može provoditi. Kako? Evo recimo radili smo povodom večeri matematike, učenici su radili istraživanja na satu tjelesnog, su testiranja provođena, mjerili su i nakon toga su radili dijagrame na papiru, crtali su ih, a nakon toga su u MetaChart aplikaciji prikazali u digitalnom obliku, gdje zapravo je upravo umjetna inteligencija odradila svoje. Učenici su samo upisali podatke koje su oni prikupili, koje su prikazali tablično, a onda su te podatke upisivali u aplikaciju koja im je izbacila, odnosno prikazala dijagrame. Nakon toga učenici su uspoređivali svoju tablicu, gledali su dijagrame i na taj način su zapravo shvatili kako se ti dijagrami stvaraju, kako se dijagrami crtaju i uspoređivali s onim dijagramima koje su oni nacrtali. Pa su shvatili da zapravo nema velikih odstupanja i na taj način ih učimo čitati dijagrame, tablično prikazivanje. Evo, čula sam od naše više savjetnice da na nacionalnim ispitima su četvrtaši imali velikih problema s iščitavanjem, da zapravo su griješili pri iščitavanju rasporeda sati, što me iznenadilo, da četvrti razred učenici se ne snalaze baš u tome i moramo se zapitati što dovodi do toga, pružamo li im dovoljno ovakvih zadataka u kojima će oni zaista razvijati svoje kritičko mišljenje, u kojima ćemo ih naučiti da grafički prikazuju rezultate i da povezuju stvarnost oko sebe i ono što oni mogu prikazati. Tako da mislim da je zapravo potrebno što više ovakvih zadataka, jer se uče i računanju i crtanju i iščitavanju, dakle jedna, kako da kažem, cjelina. Što se tiče odgoja, bilo da se radi o likovnom dizajniranju, bilo da se radi o tjelesnom kretanju, bilo da se radi o likovnom crtanju, sve se može provesti kroz kodiranje. Evo, ovdje možete opet vidjeti nekoliko aktivnosti i malo prije ste vidjeli gdje su učenici u pixelartu crtali za Ukrajinu, pa su ovdje crtali životinje, stvarali su slike životinja, kreirali su narukvice, znači narukvice prijateljstva, gdje su zapravo izrađivali, dizajnirali pomoću koda, kod u kojem su trebali binarni sustav, znači jedinice i nule, gdje su jedinice bile jedna boja, nule su bile druga boja i oni su morali sami odlučiti koju boju će koristiti. Također im je ponuđeno što znači koje slovo u binarnom kodu i koliko jedinica, koliko nula ima određeno slovo. Na taj način su učenici pisali imena i slagali ove male perlice u različitim bojama kako bi dobili narukvice koje su zapravo bile njihova imena. Ne moraju nužno biti imena, mogu biti nekakve poruke, samo što onda naravno, ili s obzirom na broj jedinica i nula u određenom slovu, te narukvice bi bile puno veće, ali zašto ne napraviti nekakvu poruku koja bi bila obješena u cijelom razredu, gdje bi učenici znači mogli napraviti jednu zajedničku veliku narukvicu ili lanac prijateljstva u kojem bi zapravo nekakvu poruku osmislili. Jel? Također su opet u suradnji s učiteljicom viših razreda, gdje su učenici viših razreda radili s njima preko code organizacija platforme. Učenici su učili i osmišljavali ples
Odabirali su glazbu, pjesmu koja im se sviđa, koja je ponuđena i slagali su blokove kako bi dobili određeni ples. Nakon toga smo svi zajedno plesali sve te plesove. Ovo je bilo uz pomoć viših razreda, ali znači vrlo je lako ostvariva suradnja da učenici nižih razreda zapravo uče od učenika koji su 7. i 8. razred, što je opet lijepo jer se učenici na taj način zbližavaju. Odrasli učenici imaju jednu dozu odgovornosti jer uče mlađe, a mlađi nekako onako vole uz starije raditi i učiti. Na satu tjelesnog vrlo lako se može napraviti velika mreža gdje su učenici i ovdje vidimo odrasle, jer je to bilo u sklopu jednog Erasmus projekta, ali ja sam radila to sa svojim učenicima na satu tjelesnog. Vidjeli ste malo prije, sam vam prikazala onaj slag gdje su imali nastavni listić gdje su prikupljali smeće na papiru pomoću strelica lijevo-desno, određeni broj koraka. Isto to što smo radili na nastavnom listiću možemo napraviti na podu. Na podu učionice, vani, na igralištu, nacrtati kredom, znači veliku mrežu nacrtati i učenicima dati kartice na kojima su strelice lijevo, desno, naprijed, nazad, znači one osnove programiranja koje će kasnije koristiti na nastavi informatike. I učenici se mogu kretati po određenim poljima postavljajući te strelice. Možemo ih učiti, ne znam, mogli smo raditi prikupljanje jabuka kad je bio dan jabuka. Možemo ih staviti plastične boce da prikupljaju boce. Dan svemira, da šetaju od planeta do planeta. Znači, bezbroj mogućnosti, svaka nastavna jedinica bi se mogla prikazati, odnosno jedan mali dio znači se koristiti kao međupredmetna tema i određena tema se zapravo provući kroz određenu aktivnost. Pa smo imali jedan plogging, odnosno prikupljanje smeća, gdje su učenici čistili okolo škole, natjecali se tko će više, mjerili su težinu prikupljenog u određenom vremenskom razdoblju i onda su opet radili istraživanja i to prikazivali u dijagramu na satu matematike. Tako da evo, recimo, može se povezivati znači više predmeta sa određenom temom. Komunikacijske vještine, evo stalno govorim komunikacijske vještine, već kako sam počela govoriti, ali zaista moraju se razvijati jer oni surađuju, razgovaraju jedni s drugima, prezentiraju svoje radove, prezentiraju među sobom, prezentiraju široj zajednici, prezentiraju roditeljima, starijim učenicima, učiteljima, tako da sve ono što rade, rade znači s određenom svrhom, bilo da se radi o prikazivanju kroz strip, koristeći umjetnu inteligenciju, znači gdje učenici su radili korištenje mreže i sigurnost na internetu, davanje svojih šifri, svojih osobnih podataka, šta se smije, šta se ne smije, pa su na temelju toga stvarali strip, pa su radili u Word Artu, u projektu Književnik našeg zavičaja, gdje smo radili koji su pisci, književnici našeg zavičaja i onda su njihova imena stvarali u različitim oblicima, tako da se znači na različite načine može osvještavati ovo kodiranje, ne nužno samo na satu informatike. EuCodeWeek je jedna od platformi koja nudi zaista velik broj resursa. Ja sam, s obzirom da sam ja leading teacher za Hrvatsku za EuCodeWeek, velik broj aktivnosti sam odradila. Ovdje sam stavila samo screenshot nekoliko aktivnosti koje možete koristiti i vi u razredu. Znači isto, jednostavno odete na EuCodeWeek platformu, registrirate se i koristite znači ono što vam ona nudi.
scenarij poučavanja, nastavni materijali, velik, velik broj i velike mogućnosti, suradnja s učiteljima iz cijele Europe, umrežavanje učitelja, dosta je naših učitelja uključeno i velik broj naših učitelja iz Hrvatske je postavio isto tako materijale koje svi možemo koristiti, tako da zapravo nudi nam pregršt novih ideja za suradnju. Neću sad ulaziti u širinu, jer vidim da i vrijeme pomalo mi istječe za ovo predavanje, ali zaista moglo bi se i samo u ovome održati jedno predavanje, jer bezbroj mogućnosti koje nam nude i na koji način se prijavljujemo na aktivnosti, što to nudi našim učenicima i nama, tako da evo, ovo su upravo dvije suradnje, bilo ih je jako puno, nisam htjela tu sad ići u neku širinu. Ovo je bila suradnja s učiteljima na Climate Action projektu, gdje su učenici iz cijele Europe sudjelovali u šifriranju i dešifriranju tih poruka, a druga je bila kodiranje za klimatske promjene, gdje su učenici sami morali pronaći soluciju kako povezivati, znači kodiranje, na koji način bi to kodiranje moglo uopće pomoći da se klimatske promjene smanje, pa je bilo i od korištenja mikrobitova, pa su neki koristili mikrobitove, pa su neki radili viseće vrtove s mikrobitovima za zalijevanje, neki su nudili nastavne listiće, tako da zaista su učitelji sudjelovali u raznim aktivnostima od ovih kodi robik karata koje možete isto na EU-kodviku isprintati ih i koristiti u radu s onim mrežama što sam objašnjavala, što se crtaju na podu ili na klupi, tako da mislim da je ta suradnja vrlo dobra, jer učitelji sa istim interesima šire svoje vidike, surađuju, razmjenjuju iskustva, nastaju novi scenariji poučavanja koje opet mogu ostali učitelji koristiti, tako da zaista sve u svrhu osvještavanja važnosti kodiranja i upotrebe kodiranja u nastavnom procesu. Evo, ja bih s ovom suradnjom učitelja i završila svoje predavanje. Nadam se da sam uspjela donekle vam približiti to kodiranje. Znam da će mnogi reći da je to posao učitelja informatike, ali evo, ja nisam učitelj informatike, učiteljica sam razredne nastave i ovdje sam ponudila primjere na koji način ja koristim kodiranje kroz razrednu nastavu i smatram da ovakav način rada zaista utječe na učenike, jer vidim, već dugi niz godina radim na ovakav način i zaista vidim razliku s onim generacijama prije 20 i već ne znam ja 24 godine kad sam počela raditi. Vidim razliku u načinu razmišljanja, u načinu izražavanja učenika, znači onda i sada. Ne možemo ostati začahureni i nekako raditi kao što smo radili do sada, jer vrijeme neminovno nosi promjene, nosi neke nove situacije, nosi nova razmišljanja u kojima mi učitelji moramo, jednostavno moramo se naučiti snalaziti, učiti i mi širiti svoje znanje, tako da zaista, evo, nadam se da sam vam uspjela približiti ono što ja radim i što je to kodiranje u razrednoj nastavi. Evo, ovdje sam stavila QR kod, pa vas molim za
da ga skenirate i ako nije problem da ispunite anketu o mom predavanju. Ako ima pitanja, slobodno mi možete i pitanja postaviti u ovaj chat, tako da vrlo rado ću odgovoriti na sva postavljena pitanja. Eto, ja vam se zahvaljujem što ste me slušali i srdačno vas pozdravljam iz vrućeg Splita.